Neovisni za Hrvatsku. Da ne mogu. I ti Pernar, trojica su me zvali jučer kad si ti likovo, kad je on popio otrov, da su te našli, ti ne bi sjedio ovdje danas. Ne bi sjedio ovdje danas. Pola ovih nema ovdje, oni slave dan Republike, jučer je to bilo. Njih nije briga o Hrvata u Bosni i Hercegovini. A oni ljudi, da nema HVO, to moram spomenuti, pozdravljam sve bojovnike, časnike, dočasnika, vojnike HVO-a. I da njih nije bilo, mi ne bi sjedili ovdje, ne bi sačuvali vaše sinekure, vaše penzije i tako dalje. Da nije bilo Posavine, Srednja Bosne, Sjeverno-zapadne Hercegovine, Mostara, ne bi sjedili ovdje. Hrvatska bi danas gledala kao Cipar, sram vas bilo i sjedite ovdje i likujete. Praljak je jučer oduzeo sebi život za svoj narod i za povijesnu istinu. I šta je povijesna istina? Ja sam bio tamo, od početka sam bio tamo, a ti se smiji tamo. Poslije ćemo razgovarati, ako imaš nešto meni reći. Nemoj tamo brbljat. Dođi poslije van, vidit ćemo se. Ovako, za povijesnu istinu, prijatelju. A šta je povijesna istina? Molim vas. Šta je? Molim vas, nemojte se prepirati, molim vas, tišina. Za povijesnu istinu i tamo. A ova presuda jučer, ko sjede u tim sudovima? One koji su pobili po kolonima, milijone ljudi, od Indokine i ko sjedi tamo? Jedan sudac iz Kine koja je de facto komunistička zemlja još, tamo gdje se ljudi ubijaju za organe. Oni nama dijele pravdu u hrvatskom narodu. Nemaju moralno pravo. Šta treba sad napraviti? Oni koji su ostali tamo, Hrvatska treba tražiti ekstradiciju tih ljudi, jer nije isto norveški zatvor i zatvor engleski i španjolski. U Španjolskoj imate Morokanaca, sjede tamo, dođu tamo, njegov život vredi 15 minuta kad dođe u WC, gotov je. To treba tražiti. Treba objaviti za hrvatski narod svi oni koji su lažno svjedočili protiv Hrvatske države. Od Mesića nadalje, koji su lagali. I ko je ovdje pročitao knjigu koju napisao je pukovnik američke vojske, zove se Rat u Srednjoj Bosni, Paul Schrader. To je trebalo prevesti i podijeliti ovim ljudima ovdje da vidi ko je koga napadao. On je pisao za nas to. Šta je radila hrvatska diplomacija? Zašto jesmo gdje jesmo danas? Ova presuda de facto je odobrila velikosrpski imperijalizam, legitimizirala taj velikosrpski imperijalizam. O tome se ne govori ovdje. Ne govori se o povratku Hrvata na svoje ognjišta. 160.000 je otvoreno samo iz Bosanske Posavine. Oni se ne mogu vratiti. I šta se događa? Još se širi ta propaganda protiv hrvatskog naroda, laže se gore, a taj sud, to što se jučer dogodilo, je silovanje povijesne istine i zdravoga razuma. I šta je napravila Hrvatska država? Šta rade naši ljudi sada? Ko piše našu povijest? Šta je prevedeno na engleski i na hrvatski jezik koji će približiti taj rat općem čovjeku vani? Mi još nemamo ni jednu knjigu, nemamo ni muzej o Domovinskom ratu. Mi živimo u islamnom društvu i nama pišu povijest, Agit Propovci i drugi. Ko je predao sve dokumente Haškom sudu? Tisuće dokumenta je predano tamo. CD-ova. Ja sam došao u arhivu, predavali su se dokumenti, došao je japanski novinar iz Tokija i njemu je bila dostupna cijela arhiva Domovinskog rata i sve dokumente iz HVO-a. Ako se mi ne probudimo, mi možemo slobodno reći ovoj državi zbogom. I sad treba raditi taj damage control, trebamo se skupiti i ne smijemo zaboraviti te ljude. Sve je rekao gospodin Bulj ovdje. Ko se brine o povratak Hrvata u Bosni i Hercegovini? Nije pola nestalo, kakva je to politika? Šta je sa ovima, mi govorimo ovdje danas, ko sjedi u Saboru ovdje? Šta je sa lustracijskim zakonima? Ovo je de facto, saborski zastupnici, de facto produžetak komunizma. Nikad nije provedena lustracija ovdje, nikada. Tu sjede ljudi koji ne zna ko je njih napadao ovdje. Ko je vas napadao ovdje? Tu sjede ljudi, branitelji Domovinskog rata, koji ne zna ko je njih napadao. I šta radimo ovdje? Brinemo se ovdje, mi ovdje raspravljamo puno. O čemu se brinemo? Filozofiramo ovdje. A odobili smo državu nalik na bivšu državu.